pomoć i prvu pomoć i pomoć potragama. Se može ući i krenuti sa spašavanje unesrećenih u samoj zgradi. Znači su vatrogasna postrojba Dubrovačke vatrogasci ispostava u Vrnarcu koja je odmah snažna općine, jedinice lokalne samouprave. Pa uvijek je oprema potrebna, mi smo već do sad, kao što se ovdje vidjelo na vježbi, nabavili veliki broj, veliku količinu opreme. Evo danas smo prikazali ovu prikolicu koja ima posebnu opremu za spašavanje iz ruševina. To smo u najvećoj mjeri nabavili putem europskih fondova koji sufinanciraju sa 85% razne vrste opreme, posebno smo u zadnje vrijeme inzistirali na opremi za spašavanje iz ruševina, jer mi smo nažalost područje koje može doživjeti potres, koje je imalo potres u prošlosti i moramo biti spremni za takvu situaciju. Mi naravno moramo uvijek iznova nabavljati opremu i to ćemo raditi i u budućnosti. Županijska vježba u kojoj sudjeluju sve žurne službe. Znači to je važno da smo svi skupa, jer ovakva nesreća ne bira. Ako nismo skupa nećemo raditi dobro sve službe i to smo na županijskom nivou takvu i vježbu napravili. I ja sam zadovoljan s vježbom, zadovoljan sam što smo jedan napravili iskorak prema ovim najtežim i najzahtjevnim intervencijama. Sve intervencije koje radimo su teške i zahtjevne, ali ne do Bog nam potresa, zato se polako pripremamo i sretni smo što smo nabavili ovu vatrogasnu prikolicu, ovaj projekt svih vatrogasaca i koja će biti na ponos svima nama i daj Bože da je nikad ne upotrebimo, ali vježbat moramo jako puno, vidjeli ste, namjerno smo pravili jako, jako teške događaje da se vidi koliko tu treba vježbe i energije da to napravimo.